reći ću vam par riječi o Hrvatskom savezu za obaranje ruke. 2010. godine postali smo sport, danas smo dogurali, tko ne zna, do dosta visokih razina sportskih. Punopravni smo članovi Hrvatskog olimpijskog odbora, 14 klubova u Hrvatskoj, skoro sve županije, i moram se pohvaliti i pozdraviti veliki dolazak natjecatelja. Naime, 152 prijave imali smo natjecatelja danas u kvalifikacijskom i finalama po kategorijama, što je jako, jako velik odaziv, i moram pohvaliti sve natjecatelje, odaziv veći nego prošle godine u Zagrebu, što je velika stvar za Sinj. Drago mi je da ste prepoznali ovu prekrasnu destinaciju. Evo, pružio si nam stvarno veliko zadovoljstvo da smo svi ovdje na okupu, da se družimo, da se natječemo, i osnova svega druženja koje smo prekjučer i jučer svi zajedno doživjeli, i hvala ti puno u ime Hrvatskog saveza za obaranje ruke. Ti, Josipe, jednako kao i mi svi, znaš da iza jednog ovakvog velikog projekta mora stajati i grad. U našem slučaju radi se o gradu Sinju i radi se o našoj gradonačelnici Sinja, koju bi molio da stvarno objeručke pozdravite i prihvatite njen dolazak na Podgoricu. To je gospođa Kristina Križanić. Vrlo jednostavna je bila komunikacija sa gradom i sa našom dragom gradonačelnicom. Prihvatili su iste sekunde, podržali nas i operativno smo dogovorili sve u 5 minuta. Gospođo Križanić, zahvaljujem vam još jedanput u ime Hrvatskog saveza i molim vas, ako možete, otvoriti prvenstvo Hrvatske 2018. godine. Bilo da ne bi bilo nekih repova, jel vidiš da je dvorana puna. Pitanje je kako se izlazi ili ako se pogriješi. Znači, budete oprezni. A mi lagano možemo preći. Kada on digne prst u zrak, onda tek borba može početi, i glavni sudac pokazuje početak meča. Ova dva suca sa strane su pomoćni suci koji inače nisu u funkciji u obaranju. Nemamo 4 suca, ali da slučajno ne bi došlo do omaške, danas u završnici imat ćemo 4 suca za svakim stolom. Idemo, Deniš Koljarić, Ivan Kokan, prvi meč, top 8 najjačih u Hrvatskoj na lijevu ruku. Polufinale, ulazak među top 4 obarača Hrvatske 2018. godine. I odvajanje, strep meč. Obično strep meč je mala prednost za teže natjecatelje, zato jer anulira snagu zgloba. Vidjet ćemo može li se Dražen izvući protiv Marijana, koji je u maloj prednosti sa samim vezivanjem. Ali Dražen je u stanju sve, kao što je osvojio i evropsku i svjetsku titulu, možda može ući i u top 4 obarača. Već velika stvar je top 8, s obzirom da su dečki iz niskih kategorija vrlo teško uopće se probiju do open kategorije. Na Polešovoj strani, ali ima dosta i Križevčana ovdje. Vidjet ćemo kad krene meč kako će navijači reagirati. To su pravi večevi. Ja mislim da tu suci ne mogu pogriješiti. Ako ovdje pogriješi, uvišćemo i petog. Biće više sudaca nego natjecatelja. Strep meč. Odvezivanje. Već sada znate, malo pogledali ste 6 mečeva. Junaka, to je Josip Olečić, Prvenstvo Sinj.
tehničkim obaranjem i evo danas imamo niže stolove za natjecitelje s invaliditetom. Članova, očekujemo naravno dobre rezultate iz Evropskog i svjetskog prvenstva, a da kako ove dvoje... Pozdravimo još jedan put gospodina Cvitkovića! Nadimci, Slavonija! Strep meč! Evo ga, Drugčević je ušao u strep meč, to je već dobar početak. Velike su razlike naravno u kilaži, takav je žrijeb. Da, nisu uvijek podjednaki natjecatelji što se tiče kila. Idemo u strep meč, idemo dalje, još 4 borbe do velikog finala i do kraja današnjeg druženja u Sinju. U svakoj kategoriji to su pobjednici ili drugoplasirani iz svih težinskih kategorija. Sudački zahvat. Yeah.